grad pokazuje da ravnomjerno ulaže kako u gradske, tako i u prigradske mjesne zajednice, a naročito u mjesnu zajednicu Bajmo, koja je jedna od najvećih prigradskih mjesnih zajednica. Kada smo već kod toga, podsjetit ću vas da smo i krajem prošle godine uradili rekonstrukciju ulice Ive Lole Ribara i jedan deo kralja Tomislava, kao i nekoliko raskrsnica.